Dobar večer, poštovani gledatelji. Pratite sedmicu emisiju u kojoj donosimo pregled najaktualnijih ovotjednih zbivanja. Na početku izdvajamo važnije teme. Zadnji dan nastave za oko 36.000 učenika diljem Splitsko-dalmatinske županije. Marihuana vrijedna najmanje 1 000 000 eura zaustavljena u Vinjanima Donjim na putu prema zapadnoj Europi. Spasilačka služba Crvenog križa spremna za novu ljetnu sezonu. Na splitskim plažama ovog će ljeta biti angažirano između 15 i 20 spasioca. U petak je završila nastava za oko 36.000 učenika osnovnih i srednjih škola u Splitsko-dalmatinskoj županiji, a na ljetnim će praznicima biti do 4. rujna, možda i tjedan dana duže, jer Splitsko-dalmatinska županija je tražila od resornog ministarstva odgodu zbog turističke sezone, ali i vrućine. Dok su učenici kraj školske godine dočekali s veseljem, pitanje je kako su ga dočekali svi oni zaposleni u školstvu. Iz sindikata Preporod negoduju i najavljuju peticije i prosvjed zbog manjih plaća učitelja i stručnim suradnicima. Odzvonilo je zadnje školsko zvono. Oko 36.000 učenika osnovnih i srednjih škola u Splitsko-dalmatinskoj županiji provelo je zadnje sate u školskim klupama. Veseli što je školi došao kraj bili su učenici Turističko-ugostiteljske škole Split koji se školuju za zanimanje hotelijersko-turističkog tehničara. Pa zadnji dan je protekao u ugodnom ozračju, veselom kao i obično. Nastojali smo izbjeći stres koji inače prati završetak nastavne godine. Oprostila sam se s učenicima i nekako nakon puno godina uvijek zaključujem da to vrijeme strahovito brzo prolazi i ta školska godina nekako nosi sa sobom i jednu sjetu, ali i radost jer oni odlaze na odmor. Pa osjećam se izvrsno jer znači sve ciljeve koje sam htio ostvariti poput dizanja nekakvih ocjena i prolaska određenih predmeta sam zadovoljio. Osjećam se da mi je poprilično lahnulo zato što prošla 2 tjedna su bila iznimno naporna, pogotovo za učenika poput mene jer odlikaš sam sva 3 razreda i bilo je poprilično testova, ispitivanja, sve to uzrokovalo jedan veliki stres i sam je puno lakše, sad je sve gotovo. Učenici Luka i Mirta dobro znaju kako će provesti svoje ljetne praznike. Samo ljeto će biti poprilično radno. Veselim se radu jer mislim da je to također iskustvo, jedno novije iskustvo, drugačije od ovog školskog okruženja gdje znači mogu steći nekakve dodatne odgovornosti. Ovo ljeto ću se dosta baviti s turistima, znači pričanje, pokazivanje ovih izleta. Kako su učenici ispunili sve svoje zadaće što se tiče uspjeha učenja i sudjelovali u puno projekata, istaknuo je ravnatelj Splitske turističko-ugostiteljske škole Ivo Bilić i dodao kako je škola odlično prezentirana prema vani, što je zapravo jedan od ciljeva. Interes je izniman, dakle sva naša zanimanja su prilično tražena. Mislim da smo mi po upisnim postupcima prošlih godina škola koja je zapravo u cijeloj županiji na prvom mjestu. Jel, po interesu mislim da je bilo prošle godine 1500 zahtjeva za upis. Po zanimanjima, znači najzanimljivije hotelijersko-turistički tehničar, turističko-hotelijerski komercijalist i kuhar. To su kao 3 zanimanja koja su najtraženija. Tražen je također i slastičar, nešto manje konobar, ali evo mislim da svi pronađu mjesto ovdje koji imaju naravno dobar uspjeh i mislim da je ovo, da naša škola prilično dobro okruženje za djecu. Kraj školske godine većini učenika donosi odmor i predah od učenja, a osmašima i maturantima ulazak u novu fazu života, no izgleda kako za nastavnike nema predaha. Što za njih znači zadnji dan škole, kazao je Željko Stipić, predsjednik sindikata zaposlenika u hrvatskom školstvu. Pa trebalo bi značiti, dakle, i za sindikat kao i za sve zaposlene u školama manje posla. Kao što vidimo, naša ministrica i aktualna prosvjetna vlast se potrudila da mi posla imamo jednako kao što ga imamo i tijekom nastavne godine. Prema tome, još idućih nekoliko tjedana itekako će trebati zapet. Današnji dan spletom okolnosti za neke je ostavio i gorak okus u ustima. Sindikat zaposlenika u hrvatskom školstvu Preporod u Splitu održao je konferenciju na temu smanjenja plaća u posebnim ustanovama, konkretno apelirajući na manje plaće učiteljima i stručnim suradnicima. Vezano uz pregovore za granske kolektivne ugovore koji su završili 15. svibnja, mi smo ozbiljno shvatili ministričina obećanja da plaće neće biti nikome smanjene, ali da će se smanjiti administrativni poslovi. S današnje tiskovne smo poručili da se dogodilo upravo suprotno. Plaće su smanjene, a administrativni poslovi se nisu smanjili.
Stipić je istaknuo kako su učitelji i stručni suradnici koji rade u posebnim ustanovama nedavno dobili plaće za svibanj koje su bile manje za nekoliko stotina kuna. Na pitanje zašto, Stipić jasno odgovara da je tako ugovoreno kroz nove granske kolektivne ugovore. Inače, te naše kolegice i kolege rade u jako zahtjevnim uvjetima i mislim da je gotovo da je neprimjereno, dakle, upravo ići ta nekakva nova rješenja testirati na njima, odnosno njima smanjivati plaće. S druge pak strane, ministrica je obećavala da će administrativnih poslova biti manje. Naputak koji je došao na škole i koji je to trebao zapravo donijeti, dakle, ta nova rješenja, ukazuje po sveme da će sve ostati po starome, dakle, i dalje će se pisati kada su u pitanju, recimo, prilagođeni programi, pisat će se godišnji planovi, pisat će se mjesečni planovi, pisat će se mjesečni izvještaj, polugodišnji izvještaj, godišnji izvještaj za svako dijete, a vrijednost tog posla bit će i dalje pune 3 kune. Idući tjedan, poručio Željko Stipić, u ime sindikata zaposlenika u hrvatskom školstvu Preporod, provest će jedno potpisivanje peticije u posebnim ustanovama, s jedne strane kako bi radnici mogli iskazati nezadovoljstvo novim granskim kolektivnim ugovorima, a s druge strane kako bi ih pripremili za prosvjed pod sloganom "Svi smo mi posebni", kojeg planiraju održati krajem ovog mjeseca ispred Ministarstva znanosti i obrazovanja. Stanari Sučidra napokon su dobili dugo željenu dvoetažnu garažu površine preko 5000 metara četvornih s 304 parkirna mjesta, koja će značajno doprinijeti rješavanju problema parkiranja u gradskom kotaru Sučidar. Stanovnici Sučidra od jučer mogu koristiti rekonstruirano i dograđeno otvoreno natkriveno parkiralište u Krležinoj ulici s 304 besplatna parkirna mjesta. Parkiralište je otvoreno svečanim defileom oldtimera. Jedan strateški objekat za kojim je Sučidar vapio i težio. Pa i prije samog ovoga objekta su bile nesnosljive guže što tiče parkiranja, pogotovo u vrijeme iza posla. Bilo je nemoguće naći, ja se nadam da će koliko toliko rasteretiti, neće zadovoljiti sve kapacitete parkirnih mjesta. Koliko ima vozila na Sučidru, morate biti svjesni da Sučidru ima oko 14.000 ljudi, ne znam koliko ima vozila. I smatram da i dalje, i hvale vrijedan ovi projekt, i da dalje treba raditi na parkirnim mjestima ovakvog tipa. Ovdje je problem parkiranja jedan od glavnih problema, a ova 304 mjesta koja su se otvorila svakako će olakšati život svima nama koji živimo ovdje na Sučidru, našim susjedima, tako da je ovo velika stvar i za Sučidar, a i za grad Split kao investitora. Dugo se čekalo na otvorenje parkirališta na Sučidru. Nakon uspješno obavljenog tehničkog pregleda i ishođenja uporabne dozvole, stekli su se uvjeti za njegovo korištenje. Sretna što je projekt napokon i završen je i zamjenica splitskog gradonačelnika Jelena Hrgović. Mogu iskreno reći da je ovo rješenje koje se dugo čekalo, da ovo nije jedini kvart koji treba ovakvo rješenje, nego da je prvi u nizu koji će dobiti, reći ću tako, i novo i dobro promišljeno rješenje. Ono je sad u svojstvu otvorenog parkirališta i kao tako vidite i sami da je privuklo veliku pozornost naših sugrađana, jer naći parking u većini sati u danu je zapravo jako teško i sigurno je da će sad biti veće mjere sigurnosti, jer automobili neće biti više parkirani na ulici, a 304 nova mjesta puno znače ovakvom kotaru. Radovi na rekonstrukciji i dogradnji parkirališta na Sučidru započeli su temeljem ugovora grada Splita i izvođača radova u listopadu prošle godine, a broj parkirališnih mjesta povećan je sa 180 na 304. Vrijednost realiziranog posla je 6 milijuna i 244 tisuće i 75 kuna s PDV-om. Najmanje 1 milijun eura vrijedna marihuana zapljenjena je u Vinjanima Donjim. Droga je krenula iz Albanije, a bila namijenjena tržištu Zapadne Europe. Gotovo 423 kilograma marihuane zaplijenila je policija u noći na 12. lipnja na graničnom prijelazu u Vinjanima Donjim. Ta ogromna količina marihuane nikada do sada u toj količini zapljenjena na području policijske uprave Splitsko-dalmatinske pronađena je u kamionu među lubenicama. Izgleda da je miris opojne droge ipak nadvladao miris lubenica, što je rezultiralo ovom velikom zapljenom. Naime, prilikom ulazne granične kontrole na graničnom prijelazu Vinjani Donji oko ponoći 11. na 12. lipnja
policijski službenici i službenici carine su u cilju provjere osoba, vozila i robe koja se prevozi, obavljajući pregled teretnog i priključnog vozila registarskih oznaka Crne Gore, kojim je upravljao 56-godišnji crnogorski državljanin sa prijavljenim prijevozom voća, zamijetili da se među lubenicama prevozi više paketa obljepljenih folijom mirisa karakterističnog za drogu marihuanu. 56-godišnjak je uz kaznenu prijavu predan pritvorskom nadzorniku, a kriminalističko istraživanje se nastavlja budući da je uhićen tek vozač. Droga je krenula iz Albanije, bila je namijenjena tržištu zapadne Europe. Ovo je najveća zapljena ove vrste droge na području naše policijske uprave. Tako je. Zadnja, znači veća zapljena je bila, odnosno najveća zapljena je bila tijekom 2013. godine kada je bilo 83 kg zapljenjeno. Tijekom, rekao bih, redovnog posla ulazne granične kontrole, a temeljem analize rizika, temeljem indikatora u neposrednom postupanju, policijski službenici PP Imotski, Vinjani Donji i kolege iz carine su nakon formalnog dijela ulazne granične kontrole na osnovu indikatora ponašanja vozača ušli u daljni pregled tovarnog prostora i onda se rezultiralo pronalaskom ove količine droge. Na veliko, znači kilogramova je 2000 eura puta 397, znači to je oko 800.000 eura na veliko. U Europi cijena kilograma se kreće između 3 do 4 pa čak i više tisuća eura. Znači u zapadnim zemljama Europe je cijena viša. A u uličnoj vrijednosti, znači u uličnoj vrijednosti kilogram marihuane recimo u Splitu se kreće oko 50.000 kuna. Što znači da u prodaji na veliko ova droga na crnom tržištu vrijedi oko 1 milijun eura, dok raspačana u sitno u zapadnoj Europi može donijeti i do 3 puta više. A za najveću zapljenu je zaslužna iskusna službenica graničnog carinskog ureda. U ovom konkretnom slučaju se radi o iskusnoj službenici koja je, kao što je kolega rekao, analizirajući ponašanje vozača, indikatore koje inače pratimo, procijenila da bi tu mogao biti razloga za zadnji pregled, a policija je uvijek s nama i ovom prilikom bi se želio zahvaliti kolegama iz policije na suradnji, čiji rezultat toga je i ovo što vidimo, odnosno dio, ovo je samo dio onoga što se otkrilo, i pohvalio bih službenice, pogotovo ovu službenicu carine i policije koji su ovo radili. Službenica će biti i nagrađena, a Bužančić je prokomentirao ovom prigodom i aktualnu situaciju s migrantima. Pa ima ovo što sam već napomenuo, da zaštitu državne granice radimo sa stacionarnim mobilnim timovima, koristimo tehničke resurse, ljude, radimo procjene, pojačane mjere. I svi pokazatelji trenutni što se tiče policijske uprave su takvi da možemo reći da apsolutno uspješno odgovaramo na te trendove, pratimo modalitete i provodimo zakonske odredbe koje reguliraju zaštitu državne granice na ovome dijelu između graničnih prelaza, jasno uključujući same prelaze u odnosu na naše procjene. Granična policija provodi pojačane mjere od početka krize vezano za nadzor državne granice, sprječavanje nezakonitih migracija, ali i svih drugih oblika prekograničnog kriminaliteta, poentira Bužančić. Spasilačka postaja na plaži Svetog Duje na Žnjanu i ove godine bila je početna točka otvaranja sezone. Hrvatski Crveni križ i Splitsko društvo Crvenog križa i ovaj put koordiniraju i organiziraju rad službe spašavanja života na vodi na plažama Žnjan, Firule, Prva voda na Marjanu i Obojena na Kašteletu. Od sredine lipnja do sredine rujna bit će tako angažirano između 15 i 20 spasioca. Spasilačka služba Crvenog križa spremna je za novu ljetnu sezonu. Pokaznom vježbom spasilaca na gradskoj plaži Žnjan službeno je s radom počela spasilačka služba gradskog društva Crvenog križa Split, koja će biti aktivna do sredine rujna. Za rad spasilačke službe grad Split izdvaja oko 400.000 kuna, pa je tako ove godine angažirano između 15 i 20 spasioca, koji će biti raspoređeni na svim onim plažama o kojima se brine grad Split. Posebna pažnja posvećena je plaži za osobe sa invaliditetom.
Od ove sezone, osim plaže Žnjan i Firule, pod nadzorom ćemo imati plažu, dakle Obojena, odnosno Kaštelet i prva voda na Marjanu. Ono što još volim istaknuti je da posebnu pažnju posvećujemo plaži za osobe sa invaliditetom. Dakle, tu smo sa radom počeli već prošlog tjedna i tu uz spasioce imamo i osobne asistente, odnosno osobe koje pomažu dakle, osobama sa invaliditetom pri ulasku i izlasku iz mora i dakle prilikom same kretnje po ovoj plaži. Rad spasilačke službe obilježen je dodatnim aktivnostima, pa su tako oni najmlađi iz osnovne škole Žnjan Pazdigrad imali priliku naučiti kako se ponašati na plaži i u moru. Kroz radionicu iz prve ruke saznali smo koji su to kodovi sigurnosti na moru. Ne ulaziti u more najmanje jedan sat nakon obroka, ne izlagati se suncu, namazati se kremom, ne skakati u vodu nepoznate dubine, ne plivati duboko di su brodovi, u slučaju nekakve nesreće zvati pomoć, zvati spasioce. Ako se vama nešto dogodi, leć na leđa, podignuti jednu ruku, mahati i vikati u pomoć. Nakon radionice za djecu, spasioci su izveli vježbu izvlačenja unesrećene osobe iz mora. Zanimljiv je to bio prizor, ali kada se spasioc nađe u kritičnoj situaciji, treba znati reagirati. A to nije uvijek lako. Jedne nelagodne situacije spašavanja 40-godišnjaka od utapanja sjetio se Vilim Benzon, koji kao spasioc radi već 7 godina. Spašavanje čovjeka u 7 manje 2 minute, do 7 inače radno vrijeme, i ono, bilo je u knap. Konkretno, slab tlak. Znači, snišeni tlak, čovjek je pio tablete, otišao je predaleko, znači na bove konkretno. Da čovjek nije bio kraj njega, mi ne bi ne iskušili uopće da je u opasnosti, nego su drugi ljudi vikali. Krenuli smo akciju spašavanja i dovukli smo ga na kopno. Tu smo pružili prvu pomoć i tamo je hitna došla. U raznim situacijama se nađu spasioci, ali važno je brzo i smireno pružiti prvu pomoć onoj osobi koja se nalazi u opasnosti za život. Pa sve je važno u tom trenu da spasioc uoči što se dogodilo, da na vrijeme procijeni situaciju što treba, koliko će ljudi trebati, hoće li trebati hitna, već se unaprijed može vidjeti nekakva situacija što se tu dogodilo i kad reagira da je priseban da odradi sve smireno, jer ako je spasioć u panici i ta osoba će biti u panici. Opreza nikad dosta, kazao nam je Benić i istaknuo kako su prošle godine imali preko 100 intervencija, od kojih je bilo onih 55 koje su zahtijevale direktnu intervenciju spasioca. Na pola tih intervencija smo zvali hitnu pomoć, na neke smo zvali policiju. Na policiju većinom zovemo ako je nekako gubljanje djeteta po plaži. Zna se dogodi da to dijete nađemo po 5-6 plaža dalje, po par kilometara udaljeni, a u tom trenutku su roditelji zabrinuti u panici, tako da ih treba smiriti i naći to dijete. A za druge intervencije većinom imamo nekakva lakša krvarenja. Prošle godine smo imali i par težih krvarenja, došlo do puknuća vena gdje smo to ostavljali i sve smo riješili, došla hitna na vrijeme. Osim vlastite sigurnosti i čuvanja svoga života, izuzetno je važna zaštita mora i morskog okoliša koji je izložen štetnim utjecajima čovjeka, bilo namjernim ili nenamjernim. Kako bi apelirali na svijest građana, Gradsko društvo Crvenog križa Split i ovaj put nastavilo je s provođenjem ekološkog projekta Crveni križ u plavom okviru. Akciju čišćenja podmorja proveli su članovi ronilačkih klubova na Žnjanu. Naše plaže su ovdje po Splitu, po iskustvima ljudi koji već duže vremena rone, su ok, nema tu puno prljavštine, pogotovo ovaj dio predio Žnjana. Međutim, to se nikad ne zna, prođe sezona, prođe godina, znači kad ljudi ne rone, da se sad otvaraju ponovo te akcije, nikad se ne zna, može biti super plaža čista, a može biti puna smeća. Očuvanje Jadranskog mora dio je hrvatskog gospodarskog identiteta i trebalo bi nam biti prioritet, istaknuo je Ugrin i kazao kako moru znaju pronaći svašta. Od guma, frižidera, a da vam ne govorimo šta ljudi sve bacaju, to nama nikako nije jasno, eto, ne razumijem zbog čega ljudi ne koriste te usluge komunalnih poduzeća, kanti za smeće, nego skrcaju na brodove, iskrcavaju u more i sami time osiromašuju riblji fond, stvaraju toliko plastike koja je enormnim količinama ovdje na području Sredozemlja. Akcijom čišćenja podmorja, radionicom kodovi sigurnosti na vodi za djecu i pokaznom vježbom izvlačenja unesrećene osobe iz mora, splitski spasioci su pokazali da su spremni za ovogodišnju kupališnu sezonu.
U četvrtak je obilježen svjetski dan darivatelja krvi koji se svake godine obilježava 14. lipnja kako bi se ukazalo na važnost dobrovoljnog i redovitog darivanja krvi. Koliko krv znači i kako nekom može spasiti život, dobro znaju Splićani. Odjel za transfuzijsku medicinu Splitskog KBC-a trenutno na raspolaganju ima dovoljno zaliha krvi, ukupno 370 doza. Najviše im nedostaje krvne grupe A+. Situacija nije kritična, ali doktorica Hanija Dadić-Jadrić ističe zaliha nikad dosta. Nažalost, bolesnika je puno teških bolesti, prometnih nesreća i svega ostalog što traži da mi imamo dovoljne zalihe krvi da bi sve te pacijente mogli liječiti. A mi bez naših davatelja to ne bi mogli. Nema umjetne krvi, nema krvi koja se na neki način može proizvesti, pa da bi mi tako zadovoljili naše potrebe. Znači, nama trebaju zdravi ljudi koji će dati krv dobrovoljno. Život i zdravlje suvremenog čovjeka ugroženi su ozljedama i bolestima, pa u liječenju nekih bolesti krvi je nezamjenjiv lijek. Jednom dozom krvi mogu se spasiti 3 života. Dobro to znaju Splišani Dino, Ivica i Tomislav, kojima ovo nije prvi put da daju krv. Evo, 35 godina imam, ovom je 11. put da dajem krv i osjećaj je odličan i drago me nekome pomoći. Godina imam 30, krv sam dao, ovom je 4. put i znači mi dosta da sam zna, počeo bi davati prije krve, od ranije dobi. Znači, osjećam se da ću pomoći nekome, ne daj Bože da i meni sutra bude trebalo. Evo, dajem krv od prošle godine, od 8. mjeseca, ovo mi je drugi put i znači mi to puno, jer želim pomoći nekome kome je pomoć potrebna. Evo, nema druge zamjene za krv i mislim da je to jako potrebno, jer svi se možemo naći u toj situaciji da jednog dana trebamo primiti krv od nekoga. 20 godina krv daje i Splićanin Saša Komesarović, koji je ovoga puta krv dao po 72. put. Kaže, osjećaj nekome pomoći je neopisiv. Lijepo je kad mogu nekom pomoći, da znam da se koristi u prave svrhe. Krv može dati svaka osoba dobrog zdravlja u dobi od 18 do 65 godina i u dobi od 65 do 70 godina ako krv daje jednom do dva puta godišnje. Žene smiju davati krv 3 puta, a muškarci 4 puta godišnje. Darivanje krvi kratko traje, a nekome može spasiti život. Davanje krvi traje u principu 7 do 8 minuta, ne bi smjelo duže od 10. Eto, to je jedan kratki vremenski period, ali jasno prije toga slijede provjera hemoglobina, razgovor sa liječnikom, pregled kod liječnika, mjerenje tlaka, pa to bude sve skupa nešto duže, ali u principu ako nisu velike gužve, nikad duže od 20 minuta do pola sata. Za normalno funkcioniranje Splitskog KBC-a potreban je ulaz od najmanje 100 doza krvi, priča nam doktorica Hanija Dadić-Jurić. Nalazimo se u dijelu transfuzije gdje se nalaze, kao što vidite, frižideri u kojima su koncentrati eritrocita provjereni i testirani imunohematološki i serološki, što znači spremni za izdavanje. I posloženi su po krvnim grupama. Doktorica Dadić-Jurić naglašava kako im je godišnje potrebno negdje do 23.000 doza krvi, koje uglavnom prikupe, a ako ne uspiju, onda se snalaze tako da traže pomoć iz drugih centara, a to su najčešće Zagreb i Varaždin. Te dosta vam traže kiruške grane sve, dosta traži kardiokirurgija jer to su veliki i opsežni zahvati na srcu, hematologija dječja i odrasla, centar za onkologiju. Tako, to su nam udarni potrošači. Jasno, isto tako hitni kiruški na koji dođu prometne nesreće i koje isto često puta iziskuju potrošnju veće količina krvi. Da bi se osiguralo brzo, kvalitetno i sigurno liječenje bolesnika, potrebno je uvijek imati dovoljan broj davatelja krvi, odnosno dovoljne količine krvi u pričuvi. Zato iz Splitskog odjela za transfuzijsku medicinu apeliraju na sve one koji mogu da dođu dati krv. Krv nas sve povezuje, kada darujete krv, darujete život. Zadnji dan nastave za oko 36.000 učenika diljem Splitsko-dalmatinske županije. Marihuana vrijedna najmanje 1 milijun eura zaustavljena u Vinjanima Donjim na putu prema zapadnoj Europi. Spasilačka služba Crvenog križa spremna za novu ljetnu sezonu. Na splitskim plažama ovog će ljeta biti angažirano između 15 i 20 spasioca. Toliko u ovotjednom izdanju Sedmice. Budite s nama ponovno za tjedan dana. Do tada srdačan pozdrav!